kako možemo odrediti visinu redaka i širinu stupaca. S obzirom da nakon stvaranja tablice svi naši stupci imaju istu širinu i svi reci imaju istu visinu, dakle ponekad je potrebno prilagoditi njihovu veličinu. Pa krenimo redom. Dakle, visinu i širinu redaka i stupaca možemo odrediti na nekoliko načina. Ukazat ću prvi način, to je pomoću miša. Dakle, postavimo miš na rub stupca ili redka kojima želimo promijeniti širinu ili visinu. Vidimo da će miš poprimiti oblik strelice u lijevo i u desno. Dakle, držeći pritisnutu lijevu tipku miša i prateći promjene u tablici i na ravnalu, možete promijeniti veličinu stupca, odnosno veličinu redka prema potrebi. Drugi način postavljanja širine stupaca i visine redaka je iz grupe naredbi veličina ćelije. Da bismo to napravili, potrebno je odabrati jedan ili više stupaca, odnosno redaka čiju veličinu želite mijenjati. Dakle, odabrat ćemo jedan stupac, bit će nam to dovoljno. Odabrat ćemo si karticu raspored i dakle vidimo sada u grupi naredbi veličina ćelije da možemo odabrati i visinu i širinu stupca, odnosno visinu redka, a mi ćemo si odabrati opciju promijeniti širinu stupca. Na isti način ćemo odabrati jedan redak, pa ćemo si prilagoditi njegovu visinu. I postoji treći način, dakle odabirom ikone pokretača dijaloškog okvira u grupi naredbi veličina ćelije otvorit će nam se dijaloški prozor, odnosno okvir svojstva tablice u kojem možemo dakle odabrati redak i promijeniti njegovu visinu, znači točno onoliko centimetara koliko smo zadali. Isto tako možemo izvršiti promjenu željene širine našeg stupca. Evo, samo ćemo potvrditi promjenu. Isto to ćemo napraviti na jednom stupcu. Potvrdit ćemo svoj unos i time smo prilagodili veličinu naših stupaca i redaka. Hvala vam na pažnji i nadam se da ste nešto naučili.